Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112, a mi krećemo sa serijom tutoriala za jedan novi zrakoplov. Radi se o američkom F-5E. Možda niste očekivali da će ovo biti sljedeći zrakoplov u nizu, možda ovo neće biti niti najpopularniji tutorial, s obzirom da se radi o tipu koji nikad nije bio prisutan na našim prostorima. No, međutim, odabrao sam ga iz nekoliko razloga. Kao prvo, mislim da je on nekakva logična stepenica, logičan sljedeći korak u prelasku sa Flaming Cliffs zrakoplova na zrakoplova visoke autentičnosti, odnosno takozvane High Fidelity zrakoplove. Znači, F-5 spada u tu kategoriju, cijeli ovaj kokpit, sve ovo što tu vidimo, svi ovi prekidači su, ako već ne simulirani, onda u najmanju ruku animirani. Ali većina toga je čak i simulirana i sve nekakve funkcije možemo koristiti u igri. No, međutim, F-5 nije jako kompliciran zrakoplov, relativno jednostavan, ima radar, ali nosi samo rakete zrak-zrak kratkog dometa s topničkim navođenjem. Puno jednostavniji za savladati od nekakvih modula tipa F-16 ili F-14 koji su ipak puno složeniji zrakoplovi. Druga stvar kod njega, mislim da je i hardverski manje zahtjevan od modula kao što su recimo F-16 ili F-14 koji sam imao prilike isprobati i oni traže u svakom slučaju značajno smanjenje postavki detalja u igri, dok F-5 se vrti otprilike kao i Flaming Cliffs zrakoplovi, tu nema neke velike razlike. Treća stvar, u odnosu na neke slične zrakoplove, slične generacije kao recimo MiG-21, F-5 ima nekakav lakši letni model, u smislu manje je opasan za pilota, recimo. Čuo sam u više navrata da neki ljudi kažu da je MiG-21 zrakoplov koji je stalno pokušava ubiti. Kod F-5 ovo nije slučaj, on je ipak puno lakši i jednostavniji za savladati i prije nego što se odlučimo za nekakav takav malo opasniji zrakoplov poput MiG-21, mislim da ne bi bilo loše savladati ovako nešto. Konačni razlog, ako ste letjeli uglavnom na ruskim zrakoplovima poput mene, a želite malo preći na američke, mislim da je F-5 isto prilično dobar izbor da se naviknete na sve one stope i čvorove i nautičke milje i funte umjesto metričkih jedinica. Dakle, kao što sam već rekao, F-5 je relativno jednostavan zrakoplov koji ima radar starije generacije, pulsni radar. Nosi isključivo rakete zrak-zrak sa topničkim navođenjem, nema radarski vođenih, barem ove nemodernizirane verzije. Može nositi još i dosta nekakvih oružja zrak-zemlja, prvenstveno nevođenih bombi i raketa, ali može nositi čak i laserske vođene bombe, samo ne može sam označavati ciljeve, već to mora neko drugi raditi eksterno. Zrakoplovina će spada u treću generaciju mlaznih lovaca, razvijen je negdje potkraj 50-ih. Prvobitno se radilo o jednom privatnom projektu firme Northrop, bez nekog posebnog natječaja. Američko ratno zrakoplovstvo ga nikad nije baš previše koristilo u ovim redovnim borbenim eskadrilama, no međutim F-5 je postigao vrlo veliki uspjeh u izvozu. Tako je prodan i koristilo ga je, pa još uvijek ga koristi nekakvih 30 zemalja širom svijeta. Naprimjer, Kanada, Brazil, Meksiko, u Europi to su Norveška, Švicarska, Nizozemska, na Bliskom istoku, Iran, Saudijska Arabija, Turska, na Dalekom istoku recimo, Južna Koreja, Tajvan, Južni Vijetnam. Američko ratno zrakoplovstvo imalo je mali broj borbenih jedinica, no međutim, koristilo ga je za jednu vrlo specifičnu zadaću, prvenstveno u varijantu E koja se pojavila potkraj 70-ih, čak i dobila novi naziv. One prve varijante zvale su se Freedom Fighter, dok se ova varijanta naziva Tiger 2.
američko ratno zrakoplovstvo i ratne mornarice koristili su ga u jednoj vrlo specifičnoj ulozi, a to je uloga agresora. On je letio u takozvanim agresorskim jedinicama iz razloga što je po svojim osobinama vrlo sličan MiG-21. I tu je jako dobar sparing partner za redovne američke lovačke postrojbe, jedinice koje onda lete nekakve zamišljene scenarije zračne borbe protiv ovih specijaliziranih agresorskih jedinica i tako se uvježbavaju. Ako ste gledali Top Gun, a vjerojatno jeste, možda znate da je F5 tamo igrao ulogu glavnog negativca. Glumio je nepostojeći MiG-28. Imali su na izbor F5 i A4 koji su tada letili u agresorskoj ulozi i za F5 su zaključili da izgleda opasnije. Pa su iz tog razloga ga odabrali za ulogu takozvanog MiG-28. F5 nije čak ni sudjelovao u previše ratnih sukoba s obzirom na to koliko je izložen u razne zemlje. Prvenstveno je tu sudjelovao u iransko-iračkom ratu u 80-ima, u vijetnamskom ratu na strani Južnog Vijetnama. Neki još dan danas lete, uglavnom u nekakvoj moderniziranoj varijanti. A ova verzija koju mi imamo u igri je, kao što sam spomenuo, F5E iz ranih 70-ih. Nadam se da ću uspjeti neke od vas zainteresirati za ovaj zrakoplov. On je spada među one najskuplje, nije ni osobito jeftino, međutim trenutno Eagle Dynamics ima akciju, možete ga besplatno instalirati i isprobati, a ako ga zaželite zadržati, na popustu je od 50%. U idućim nastavcima bavit ćemo se instrument watchom, polijetanjem, procedurom paljenja i svim onim standardnim stvarima koje su bitni da biste uspjeli savladati jedan zrakoplov u DCS Worldu. A do tada, pozdrav svima!